Pozdrav! Čitat ću danas iz izabranih pjesama Vislave Šimborske iz knjige koja se zove Svijet koji nije od ovoga svijeta u izdanju Frakture. Pjesma se zove Utopija. Otok na kojem je sve jasno. Ovdje se može stati na temelji dokaza. Nema drugih putova osim dolaznih. Grmlje se ugiba pod težinom odgovora. Ovdje raste drvo ispravne misli s vječno razgranatom krošnjom. Zaslijepljujuće uspravno drvo spoznaje kraj izvora što se zove tako dakle. Što dublje u šumu, to se šire otvara dolina očiglednosti. Ako se javi kakva sumnja, vjetar je odmah raznese. Nepozvana jeka oduzima riječi i dobrovoljno objašnjava tajne svijeta. Desno je pećina u kojoj je smisao. Lijevo je jezero dubokog uvjerenja. Zna se otkida istina i polako isplivava na površinu. Nad dolinom vlada nepokolebljiva sigurnost. S njezina vrha se prostire suština stvari. Unatoč primamljivosti otok je nenaseljen, a na obalama vidljivi tragovi malih stopala, svi do jednog vode u more. Kao da se odavde samo odlazilo i nepovratno prepuštalo dubini, nepojmljivom životu.